Buongiorno. Znači, danas je vlada Županije Zapadno-Hercegovačke donijela odluku o proglašavanju stanja nesreće na području Županije Zapadno-Hercegovačke uzrokovane epidemijom koronavirusa. Ta odluka podrazumijeva da sva ministarstva, sva tijela uprave, sve službe koje su u čijoj nadležnosti zaštita i spašavanje ljudi od prirodnih i drugih nesreća stavljaju se na raspolaganje Županijskom stožeru civilne zaštite. Također u odluci se kaže da ćemo iz proračuna pokriti sve troškove koje nastanu aktiviranjem i angažiranjem tih službi i njihovih resursa. Naš dosadašnji krizni stožer Ministarstva zdravstva, rada i socijalne skrbi nastavlja raditi, s tim da će taj stožer Ministarstva zdravstva, rada i socijalne skrbi imati jednu savjetodavnu ulogu, oni će pratiti epidemiološku situaciju i stožer civilne zaštite predlagati daljnje mjere. Predlažem da nešto više o epidemiološkoj situaciji u našoj županiji šire vam kaže ministar Pejić, a gospodin Drago Martinović kao ravnatelj uprave civilne zaštite o samom angažiranju na poslovima zaštite i spašavanja ljudi nakon ove odluke vlade. Hvala lijepo. Evo, hvala predsjedniče. Sve vas srdačno pozdravljam. Hvala vam što ste odazvali na ovu preskonferenciju. Što se tiče epidemiološke situacije u našoj županiji, mi imamo trenutno, a znate da se ti brojevi stalno mijenjaju iz sata u sat, znači 145 osoba koji su u samoizolaciji, dobili su rješenja što od federalnog inspektora pri ulasku preko granice, što od naših županijskih inspektora i općinskih i sanitarnih inspektora. Na nivou županije smo testirali tri osobe na koronavirus, sve tri osobe su negativne i za sad je situacija da mi na nivou županije nemamo pozitivnu osobu na koronavirus, što je u narednom periodu je za očekivati da ćemo vjerovatno imati i sigurno ćemo imati, samo je pitanje vremena s obzirom na situaciju koja se, evo, svi ste upoznati, desila u sveučilišnoj kliničkoj bolnici. Krizni stožer Ministarstva zdravstva, rada i socijalne skrbi je poduzeo određene mjere koje ste sve bili upoznati u prošlom periodu, sad tu ulogu preuzima kao savjetodavnu, s obzirom da se nesreća desila iz oblasti zdravstva, tako da će taj krizni stožer nastaviti svoju ulogu i dalje, davat će sugestije, prijedloge i zahtjeve, pratit će epidemiološku situaciju na nivou županije u skladu sa u suradnji sa Zavodom za javno zdravstvo, te ćemo u narednom periodu imati pred sobom jedan vjerovatno malo veći problem nego što je sad to trenutno ovdje, ali mi smo spremni, razmišljamo o tome i da na nivou županije osiguramo jedan prostor u kojem bi testirali ljude koji su sumnjivi na koronavirus. Danas sam bio na kriznom stožeru sveučilišne kliničke bolnice, dogovorili smo suradnju u tom vidu, tako što ćemo sanitarne inženjere s područja naše županije odabrati njih par, obučiti ih na uzimanje briseva za koronavirus koji bi se onda proslijedili prema sveučilišnoj kliničkoj bolnici da bi angažirali, smanjili pritisak potencijalni koji bi u narednom periodu se trebao javiti prema sveučilišnoj kliničkoj bolnici. Ja bih s ovog mjesta sada ovdje apelirao na cjelokupnu javnost da naša suradnja
nije samo sa svim ovim ustanovama koje je predsjednik kriznog stožera ovdje naveo, nego je to i suradnja sa građanima. Znači, onoliko koliko građani budu svjesni i odgovorni kako se budu ponašali, to će nama uvelike pomoći da iziđemo dobro na kraj, znači kvalitetno da riješimo problem koronavirusa, te bi apelirao na građanstvo da bespotrebno ne izlaze iz svojih kuća i da ne izlažu se riziku i obavijestio bih svi oni eventualno koji su bili u posljednje vrijeme u doticaju potencijalnom ili nemaju rješenje o samoizolaciji ili imaju neki vid koji bi mogao upućivati da se obrate Zavodu za javno zdravstvo na 24-satni broj telefona. Postoji broj telefona civilne zaštite, a svi domovi zdravlja imaju otvorene linije i svima će vam se dati zdravstvena informacija i uputiti se, znači, što se tiče ovog zdravstvenog stanja, suspektnih na koronavirus, ali isto je tako, moram naglasiti da pored koronavirusa život mora teći dalje, što znači da zdravstvenom sustavu i dalje ćemo imati oboljevanja od upala grla, upala ždrijela, grla, pluća, nekih drugih kardiovaskularnih oboljenja i apeliram pučanstvu da se telefonski u slučaju nekih blažih simptoma javlja, a u slučaju telefonski također da se nagovijesti eventualna potreba za dolaskom u dom zdravlja. U domovima zdravlja su punktovi organizirani tako da se napravi trijaža tih pacijenata pri ulasku u dom zdravlja, te bi zamolio za strpljenje i poštivanje svih uputa koje zdravstvene ustanove, u stvari domovi zdravlja, su u posljednjem periodu poduzeli u interesu zaštite od širenja, sprječavanja širenja epidemiološke zaraze koronavirusa. Evo, hvala vam za sad. Dakle, nakon odluke o proglašenju nesreće na području naše županije, odmah je održana sjednica županijskog kriznog stožera, druga izvanredna sjednica, na kojoj smo donijeli cijeli niz zapovjedi o režimu življenja, rada ugostiteljskih i drugih objekata, gdje smo također zapovjedili provedbu zapovjedi federalnog stožera civilne zaštite. O samim mjerama koje smo donijeli na našem županijskom stožeru, evo, nešto više će nam reći gospodin Martinović, ravnatelj uprave civilne zaštite Županije Zapadno-Hercegovačke. Ja vas također sve skupa pozdravljam i mogu reći, znači, sa današnjom odlukom o proglašenju nesreće na našem području, naš stožer, županijski stožer civilne zaštite poduzima koordinaciju i rukovođenju svih akcija, odnosno svih radnji zaštite i spašavanja u ovom slučaju ljudi od nastale epidemije, odnosno pandemije. Stožer, županijski stožer civilne zaštite, evo, kao što smo mogli čuti, znači sva ministarstva, sve uprave, sve upravne organizacije i sve javne institucije su stavljene u službu, znači, županijskog stožera civilne zaštite. I ovdje moram napomenuti također i naše službe za zaštitu i spašavanje koje smo osnovali pri gorskim službama spašavanja, zatim pri Crvenom križu i naravno naši dobrovoljni i profesionalni vatrogasci, znači sve one strukture civilne zaštite su stavljene u pripravnosti, stavljene su tu na raspolaganju županijskom stožeru civilne zaštite. Kao što je predsjednik, odnosno zapovjednik stožera i rekao, mi smo danas na našoj drugoj izvanrednoj sjednici županijskog stožera civilne zaštite donijeli niz zapovjedi, ali se da se ne ponavljamo, vi ste to već vjerojatno u medijima vidjeli od sinoć i jutros, znači to su u velikoj većini zapovjedi koje su došle sa više razine, znači od federalne uprave civilne zaštite o načinu, načinu na nekako i života koji se već osjećamo. Evo, kad smo jutro se probudili, puno tih javnih objekata je ili zatvoreno ili pred zatvaranje. Znači, to mi je drago iz razloga što su ljudi
i prije nego što je zapovjed stupila na snagu shvatili svu ovu ozbiljnost situacije. Ja ću iskoristiti ovu prigodu pa ću pozvati, vi ste mi u ovoj situaciji, mediji su, mislim da imaju jednu od ključnih uloga, naravno sa našim građanima koje stalno pozivamo na odgovornost i na da se podržavaju naših preporuka i uputa i naravno vas medije koje ćete prenijeti onako kako i treba informaciju na pravom mjestu. Što se tiče županijskog stožera civilne zaštite i naše komunikacije s javnošću, naših informacija, većina vas imate brojeve telefona, ne samo moje i svih nas, ali bi vas molio, evo imamo službenu stranicu Uprave civilne zaštite na kojoj mislim da ovih trenutaka ili će sigurno tijekom dana biti na samoj naslovnici, znači sve aktualnosti i sve ono što se radi i čini u ovoj situaciji, znači u našoj županiji, tako da će tu sve informacije biti i naravno sa našim brojima telefona mi smo tu uvijek na raspolaganju jer stalo nam je da prava istinita informacija dođe do građana, da ne bude evo nepotrebne panike koja se stvara. Ja bih vas sada pozvao, ja znam da vi imate vjerojatno i koje pitanje, evo da pitate, jer rekao sam što se tiče zapovjedi da ih sada ne ponavljam jer ih ima, čini mi se, 17, 18, tako da vi ste i svi, evo neki su mediji, smo im i poslali i dobili su na svoje mail adrese, tako da nema potrebe. Hvala lijepo. Vidite mi, s obzirom da ste vi dosta važan trenutna institucija u ovom dijelu programa, kako se vi štitite na taj način i da li su vaše osobe, znači koje su u kriznom stožeru i dalje na svojim pozicijama među ljudima, ili ste izolirani kako bi rade svoje posao na Dakle, niko se ne izolira dok ne dobije rješenje od sanitetskog inspektora za izolaciju. Mi poštivamo one opće epidemiološke preporuke, znači na sastancima uvijek se držimo te jedne društvene distance, znači da ljudi ipak preventivno ne budu preblizu jedni drugima. Imamo dezinfekcijska sredstva pri ulazu kao i po uredima, tako da činimo sve što je preporučeno u ovim mjerama, naravno mi prvi kao odgovorni, naravno izbjegavamo svaka suvišna, nepotrebna druženja, okupljanja, jer je to inače mjera koja je propisana za sve naše građane. Evo, u društvenim mrežama se pojavila informacija kako se veliki broj ljudi vratilo sa skijanja iz rizičnih zemalja pogođenim koronavirusom u Široki Brijeg i pritom se nisu javili nadležnim tijelima, jel imate informaciju o tome? Mislim da od jutarnjih sati niko ne dolazi a da prođe granicu bez nadzora, odnosno epidemiološke procjene za ljude koji dolaze sa područja koji su zahvaćeni koronavirusom, izdaje se znači rješenje i oni se upućuju u samoizolaciju. Naše službe inspekcijske i policija nadziru te ljude u smislu poštivanja tog rješenja i preporuke. Imali smo već slučajeva kršenja tih zapovjedi i prema ljudima koji se ne pridržavaju tih preporuka poduzimaju se odgovarajuće prekršajno kaznene mjere. Osim naših građana koji su svana došli, neki su došli iz Mostara, mnogi rade u Mostaru u kliničkoj bolnici. Kako ćete prema njima postupiti? Evo, ja bi se tu uključio, ako možda, s obzirom da se pojavila ta informacija koja je potvrđena, znači testirana u sveučilišnoj kliničkoj bolnici, stručni tim sveučilišne kliničke bolnice i krizni stožer sveučilišne kliničke bolnice su poduzeli sve epidemiološke mjere, znači evidentirali su potencijalne kontakte, ljudi su kontaktirani, stavljeni su oni potrebni kontakti su stavljeni u samoizolaciju, tako da što se tiče te epidemiološke situacije, prelaska između dvije županije, mi imamo dobru komunikaciju i mislim da će u narednom periodu, ovisno o potrebi o razvijanju kliničke slike, se dodatno angažirati u smislu da li je potrebno to testiranje ili ne. Ja bih se samo nadovezao na ovo vaše pitanje. Ako vi imate informacije
bilo da su one službene ili neslužbene, da imate, da znate za osobu koja se vratila iz skijanja ili iz bilo kojeg područja, obavijeste nadležne institucije o tome, one će poduzeti određene mjere prevencije širenja koronavirusa, bilo to, kako je predsjednik rekao, kazneno odgovornošću ili prekršajno. Tako da te sve medijske informacije koje vi imate, imate brojeve telefona, znači naša uprava, uprava za inspekcijske poslove radi svoj dio posla, tako i MUP. Ja bih vas molio da apeliram s ovog mjesta na taj dio. Ako imate takve informacije, proslijedite ih ovim nadležnim organima, čak i stožeru civilne zaštite, pa ćemo mi poduzeti određene mjere da bi izbjegli najgori mogući scenarij. Recimo još jedno ima pitanje, dosta naši ljudi isto po ljekarne na Valnu kupuje sve lijekove koje može, doslovno bez upita nadležnog liječnika koje da koristi, što ih predlažete, da li da uzmemo svoju ruku ili... Ja sam kontaktirao se s ravnateljem zavoda, gospodinom Jusonom Crncem, koji je kontaktirao sve ljekarne u smislu opskrbe lijekovima. Opskrbe lijekovima nema potrebe, znači za panikom, lijekovi će biti dostupni svi, nema zabrane ni uvoza, sad je povećana potražnja zbog ovih, zbog dijelom panike koja se javila među našim žiteljima, međutim apeliram, znači bez prijeke potrebe za izlaskom po lijekove, nemojte ih uzimati bez recepta, konzultirajte se s liječnikom, otvoreni su telefoni domova zdravlja, internetski se mogu, znači preko našeg elektronskog kartona propisati lijekove, možete ih podići u ljekarnu, nema potrebe za gumilanjem lijekova, jer ova situacija će sigurno još određeni period trajati, ali ti lijekovi koje uzimate, znači nepotrebno da ih gomilate, bit će ih moguće nabaviti u narednih par tjedana i mjeseci. Samo još jedno pitanje vezano za kontrolu ovih koji recimo nepoštuju mjere koje su im izdate vezane za samoizolaciju. Kazali ste da je već bilo nekoliko uhvaćenih, da tako kažem, i protiv koji su pokrenuti prekršajni nalozi. Evo, kako se zapravo te kontrole vrše? Nekakvim patroliranjem policije po gradu ili dojava ili... Može susjed dojaviti, ona koji ima spoznaju. Policija ide isto tako na kontrolirati ljude koji su dobili rješenje. Na bilo koji način kad imamo spoznaju, znači naša uprava za inspekcijske poslove, policija, interveniraju u takvim slučajima. Koristim prigodu naglasiti, dakle, da će razmjeri ove epidemije isključivo ovisiti o odgovornosti, disciplini, poštivanju, dakle, o svijesti naših građana da se na drugi način epidemija ne može zaustaviti. Znači, to je jedan, ajmo reći, nevidljivi neprijatelj s kojim smo mi u borbi, i svi oni koji se neodgovorno ponašaju, krše zapovjedi, oni su u biti, ajmo tako slikovito reći, peta kolona tom neprijatelju. I prema tome neće biti tolerancije prema ljudima koji krše propisane zapovjedi. Koliko takvih bilo na području županije do sada? Koliko je? Takvih bilo ljudi koji nisu... A ne mogu reći točan broj, ali jutros nas je ministar informirao da su njegovi ljudi na terenu, kao i ljudi iz uprave za inspekcijske poslove, ali ne mogu reći točan broj. Hvala lijepo.